rekao je gospodin Mikulić da neki zastupnici ovdje se ponašaju kao političari opće prakse i njegova nauma, njegova nakana je bila reći da ne bi trebali zastupnici biti upućeni, odnosno poznavati širok raspon tema, nego bi trebali samo neki uži i samo o tim užem rasponu tema bi trebali diskutirati. Međutim, što gospodin Mikulić, što me promaknulo? Pa promaknulo me to da kada dolazi glasovanje u Saboru, onda glasuju svi zastupnici. A ako zastupnici nisu upućeni u temu, kako onda oni glasuju, gospodine Mikulić? Znači, vaše kolege iz HDZ-a, znači ne glasuju zato jer su upućeni u temu, oni zapravo, dobro ste rekli, oni nemaju pojma o temi, jer oni nisu prisutni kad se o temama raspravlja, nego samo dođu petkom u podne i glasuju za ili protiv, ovisno kako vam kaže direktiva predsjednika kluba. To je ta vaša politika. A druga stvar, ono čega fali vama gospodu u HDZ-u su političari opće prakse. Jer kad bi imali političara opće prakse, tada bi ti političari imali širinu. Kad bi imali širinu, vidjeli bi u kojem smjeru vode Hrvatsku. I shvatili bi smjer je krivi, trebamo nešto mijenjati. Ali budući da nemaju širinu, nažalost, onda se uhvate za neki eventualno pozitivan detalj, vade ga iz konteksta i onda prikazuju da je stanje u Hrvatskoj super, da idemo na bolje i tako dalje, a stvarnost je takva da zapravo kontinuirano propadamo i to posljednjih 27 godina, neovisno koje su vlade na vlasti. I nažalost, niko od vas ni u HDZ-u ni u SDP-u ne želi gledati širu sliku i reći ovaj sustav se mora mijenjati, nego samo se nastavlja ta politika. Hvala. Uvaženi zastupniče Pernar, a meni je žao, ali potrebito je da se ljudi koncentriraju i slušaju što netko govori. Ja nisam rekao političari opće prakse, nego je opasno za ovu državu kada ljudi koji su dobili povjerenje ovdje sjede, se ponašaju kao liječnici opće prakse i o svemu znaju sve. I ja 23 godine svog života od kad sam diplomirao ulažem samo isključivo u jedan segment. Za razliku od nekih koji znaju sve i probudili su se jučer i misle da je s njima počeo svijet. A najbolji odgovor na to su vam izbori. Kad vam narod kaže da niste za poziciju nego da ste za opoziciju, onda vam je narod rekao sve. A zamislite još kad bi ja u svom kvartu i u gradu se kandidirao pa izgubio. Zamislite to. Tada vam je narod rekao sve. Kada u svojoj sredini izgubite, onda vam je rekao hvala za sve ono što ste radili protekle 4 godine. Prepoznao je vaš rad i rekao je dobro je, trenirat ćeš još 4 godine, a onda ćeš s klupe eventualno ići prema prvoj momčadi. A da ste bili na kojoj sjednici kluba HDZ-a i koalicijskih partnera, onda bi vidjeli što je rasprava i što su zaključci. Osnovno načelo demokracije je da poštuješ volju većine. Prema tome, ja sam na sve apsolutno odgovorio. I pozdravljam da se zalažemo svi zajedno za sustavna, a ne parcijalna rješenja. Jer u parcijalnih rješenja nema ništa.